Drage učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz povijesti. Drage učenice i učenici 8. razreda, tema današnjeg sata glasi Početne godine rata u Hrvatskoj. Nakon što odslušate ovu video lekciju i realizirate sve zadatke, moći ćete opisati nastanak i razvoj antifašističkog pokreta pod vodstvom Komunističke partije Jugoslavije u Hrvatskoj. Razlikovati ciljeve četničkog i antifašističkog pokreta, te opisati ulogu žena u antifašističkoj borbi. Moje ime Marijana Piršić-Tijan i danas ću vam ja biti učiteljica iz povijesti. Prije nego što krenemo, pripremite udžbenik, bilježnicu, pribor za pisanje, laptop, stolno računalo, tablet ili mobitel kako bi mogli realizirati zadatke. Na početku ponovimo. Zašto su fašističke države napale Kraljevinu Jugoslaviju? Što su učinili kralj Petar i vlada kad su vidjeli da će Njemačka zauzeti Jugoslaviju? Kako je nastala nezavisna država Hrvatska? Što su za Hrvatsku značili rimski ugovori? Prema kome je sve bio usmjeren ustaški teror? Zašto? Što je antifašizam? Odgovore zapišite u bilježnicu. Nakon što ste odgovorili, pomoću poveznice ili QR koda odigrajte igru. Dopunite rečenice. Nakon što ste ponovili nastavni sadržaj, možemo krenuti s obradom. Kao što ste odgovorili, uoči kapitulacije Jugoslavije, kralj i vlada pobjegli su iz zemlje i sklonili se u London. Glavni cilj kraljevske vlade bio je obnavljanje Kraljevine Jugoslavije. Nakon kapitulacije Jugoslavije, u zemlji se pojavio četnički pokret. Vaš je zadatak da na temelju teksta kojemu pristupaš s pomoću poveznice bit.li kosa crta četnici ili QR koda odgovorite na pitanja. Tko je bio na čelu četničkog pokreta? Što je bio cilj četničkog pokreta? Kako je izbjeglička vlada u Londonu saveznicima predstavljala četnike? Kakav je bio stav antifašističke koalicije prema četnicima u prvome razdoblju rata? Što su na svojemu prostoru činili četnici? Protiv koga je bio usmjeren četnički teror? S kim surađuju tijekom rata? Što se pred kraj rata dogodilo s vođom četnika? Povratnu informaciju kako ste odgovorili dobit ćete od vaših učiteljica, odnosno učitelja. Pred rastućom opasnošću od fašizma i nacizma, Komunistička partija Jugoslavije sredinom 30. godina 20. stoljeća počela zahtijevati preuređenje Jugoslavije u federativnu državu. Tako je 1937. godine osnovana Komunistička partija Hrvatske. Iste godine vodstvo stranke preuzeo je Josip Broz Tito. Pod njegovim vodstvom stranka je počela razvijati svoju djelatnost u ilegali. Nakon sloma Kraljevine Jugoslavije 1941. godine stala je na čelo pokreta otpora. Osnovni cilj Komunističke partije Jugoslavije bio je borba protiv okupacijskih snaga i njihovih suradnika. No drugi cilj Komunističke partije Jugoslavije bio je osvajanje vlasti. U Hrvatskoj, nakon početnog oduševljenja proglašenjem nezavisne države Hrvatske, hrvatsko pučanstvo počelo je sve više pružati otpor vladajućem režimu i uključivati se u antifašistički pokret. Zaustavite video snimak i odgovorite na pitanje zašto su Hrvati postali nezadovoljni ustaškom vlašću. Kako klasični rat s brojnim i tehnički nadmoćnim neprijateljem nije bio moguć, odlučeno je da će se voditi partizanski rat. Partizani su se skrivali u šumama. Na temelju dvaju
kratkih video zapisa kojima pristupate s pomoću poveznica ili QR kodova i teksta u vašem udžbeniku, probajte odgovoriti na pitanja. Kada je i gdje je osnovan prvi antifašistički pokret u Europi? Kako se danas obilježava taj dan? Razmisli, zašto je osnovan na taj dan? Tko je zapovjedao sisačkim partizanskim odredom? Kako se zagrebačka intelektualna mladež pobunila protiv ustaške politike nacionalne, vjerske i rasne mržnje? Ocijeni njihov čin. Što je pridonijelo većemu uključivanju Hrvata u antifašistički pokret? Svojim riječima pokušaj definirati pojam tolerancija. I na kraju odgovori u čemu je bila važnost sudjelovanja hrvatskog naroda u antifašističkoj borbi. Ponovo zaustavite video zapis, promotrite fotografije i probajte opisati partizanski gerilski način ratovanja. Objasnite pojam diverzija. Opišite partizanske simbole i opremu. Nakon što opišete, pretražite internet i pronađite izvore gdje možete provjeriti svoje zaključke donesene na temelju fotografija. Nastankom prvih slobodnih teritorija i jačanjem partizanskog pokreta javila se potreba za stvaranjem jedinstvenog tijela koji će rukovoditi borbenim djelovanjima. Glavno zapovjedništvo nad partizanskom vojskom preuzeo je vrhovni štab, kojemu je na čelu bio Josip Broz Tito. On je zapovjedao Narodno-oslobodilačkom vojskom Jugoslavije. Uz to, svaka je zemlja Jugoslavije dobila glavni štab, koji je rukovodio borbama na lokalnoj razini. 19. listopada 1941. godine osnovan je glavni štab Hrvatske, koji je rukovodio partizanskim akcijama na prostoru cijele Hrvatske. Partizani su isticali parole o stvaranju federativne Jugoslavije, u kojoj će se poštivati ravnopravnost svih naroda i jednakost svih ljudi, poput parole bratstvo i jedinstvo. Narod su pak pozivali u borbu parolom smrt fašizmu, sloboda narodu. Partizanima su 1942. godine pristupili i ugledni hrvatski književnik Vladimir Nazor, pjesnik Ivan Goran Kovačić, te 7 glumaca Hrvatskog narodnog kazališta iz Zagreba. Za trenutak zaustavite video lekciju i istražite kako je u Drugom svjetskom ratu stradao Ivan Goran Kovačić, što je Goranovo proljeće. Mnogi istaknuti Hrvati bili su antifašisti. Andrija Hebrang bio je jedan od organizatora antifašističkog oslobodilačkog rata u Hrvatskoj. Prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman od 1941. sudjelovao je u antifašističkom partizanskom pokretu, kao i general Janko Bobetko. Ponovo zaustavite video zapis i istražite kakvu je ulogu imao general Janko Bobetko u Domovinskom ratu. Na oslobođenim područjima partizani su nastojali organizirati civilnu vlast. U gradovima i selima osnivali su narodno-oslobodilačke odbore, koji su prikupljali hranu, odjeću, lijekove i oružje za partizane. Njihov zadatak je bio i prebacivanje dobrovoljaca u partizanske jedinice. Promotrite sliku i probaj odgovoriti jesu li u partizanskim odredima bili samo odrasli muškarci. Objasnite odgovor. Kao što ste vidjeli na prethodnoj fotografiji, brojne žene sudjelovali su u partizanskom pokretu. Na temelju teksta kojemu pristupate s pomoću poveznice ili QR koda, probajte nabrojiti aktivnosti žena u partizanskom pokretu. Razmislite zbog čega su, nakon rata, žene u Hrvatskoj dobile pravo glasa.
Od ljeta 1942. godine jačao je partizanski pokret, što je predstavljao veliki problem njemačko-talijanskim snagama i njihovim saveznicima. U studenom 1942. godine utemeljeno je vrhovno političko tijelo partizanskog pokreta, Antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Jugoslavije. Njegov predsjednik bio je hrvatski političar Ivan Ribar. Bio je to prvi korak prema preuzimanju vlasti nakon rata. Od većih borbi koje su se odigrale u Hrvatskoj ističu se borbe od siječnja do travnja 1943. godine tijekom takozvane četvrte njemačko-talijanske ofenzive na partizanski teritorij, koja je kulminirala bitkom na Neretvi, u kojoj su sudjelovale dvije hrvatske partizanske divizije. Partizani su pretrpjeli velike gubitke, no njihovi protivnici nisu uspjeli ostvariti svoj glavni cilj, njihovo uništenje. Svojim otporom partizani su remetili fašističke planove. Njemci i Italijani su tako morali imati veliki broj jedinica na prostoru cijele Jugoslavije, što je omogućavalo rasterećenje savezničkim snagama i doprinijelo njihovoj pobjedi. U skladu s najavama da će nova država biti federacija, utemeljena su i vrhovna politička tijela i za 6 budućih članica federacije. U lipnju 1943. godine utemeljeno je najviše predstavničko tijelo za Hrvatsku, Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Hrvatske. Njegov je predsjednik bio hrvatski književnik Vladimir Nazor. Zamah je s vremenom postao Hrvatski partizanski sabor. Na poziv partizana 1943. godine saveznici su uputili prve misije, koje su boravile u partizanskim jedinicama. Tako su se saveznici uvjerili da partizani ratuju protiv fašista, te su počeli slati partizanima materijalnu pomoć, oružje i sanitetski materijal, što je još više jačalo partizanski pokret. I evo nas na kraju obrade nastavne jedinice. Ponovite sadržaj dopunjavajući rečenice uz pomoć poveznice ili QR koda, te provedite samovrednovanje. Prepišite tablicu u bilježnicu i procijenite možete li opisati osnivanje prvoga partizanskog odreda u Hrvatskoj, objasniti taktiku partizanskog pokreta, razlikovati ciljeve četničkoga i partizanskog pokreta, opisati ulogu žena u partizanskom pokretu, objasniti važnost antifašističkog pokreta za cijelu Europu. I na samom kraju čeka vas domaća zadaća. Zadatak vam je napraviti letak kojim pozivate na sudjelovanje u partizanskom pokretu. Letak treba sadržavati razloge zbog kojih bi se trebalo pridružiti pokretu te ciljeve pokreta. Treba se i vizualno oblikovati odgovarajućim simbolima. Možete raditi na papiru, ali i online, u alatu koji sami odaberete. Na ovom slajdu navedeni su materijali koji su bili potrebni za realizaciju video lekcije. Dragi učenici, pozdrav, doviđenja!